I upravo u ovim trenucima, cijenjeni gledatelji, cijenjeni posjetitelji, krenula je kosidba seniora na Kupresku. 21 kosac bori se za titulu kosbaše na Kupreskom polju. 21 staza pripremljena za njih. Ovaj prostor čini mi se sada širi nego proteklih godina, upravo zato da bi se mogle tolike staze pripremiti. 7 natjecatelja dolaze iz Srbije, 2 natjecatelja dolaze iz Kupresa, natjecatelji iz Tomislavgrada, iz drugih krajeva Bosne i Hercegovine. U ovim trenucima sve ih pozdravimo jednim velikim pljeskom i neka najbolji pobjedi!